Dobar vam dan, poštovani gledatelji, na početku još jednog izdanja emisije Crveni fićo. I ovo tjedno izdanje emisije posvećujemo doprinosu koju su hrvatski branitelji imali kako bi mi živjeli u slobodnoj i neovisnoj Republici Hrvatskoj. 28. lipnja 1991. godine osnovane su sve slavonske braniteljske brigade. 33. godišnjica osnutka proslavljena je svečano u brojnim slavonskim gradovima, a posebno emotivno bilo je u Osijeku, koji je ovaj datum odabrao kao Dan hrvatskih branitelja, Dan dragovoljaca Osječko-baranjske županije i Dan 106. brigade Zbora narodne garde. Branitelji i dragovoljci, obitelji poginulih branitelja i civila, izaslanstva grada Osijeka i Osječko-baranjske županije, pripadnici Hrvatske vojske i policije, carina, civilna zaštita, javno-vatrogasna postrojba, članovi navijačke skupine Kohorta te građani okupili su se u kasnim popodnevnim satima na Trgu Ante Starčevića. Povod je bio obilježavanje Dana osječkih branitelja, Dana dragovoljaca Osječko-baranjske županije te Dana 106. brigade ZNG-a. U mimohodu zaputili su se na lijevu obalu Drave do Krunske utvrde i kapelice Kraljice Mira. Danas je dan kada se sjećamo svih naših poginulih. Evo tu su ploče sa 1730 poginulih. Od toga je 197 iz Osječke 106. brigade. I to je evo prilika da se posjetimo na te dane i da odamo dužnu počast. Iako vrijeme čini svoje, od rata je prošlo više od 30 godina i branitelja je sve manje, lijepo je bilo vidjeti u mimohodu velik broj mladih ljudi, što znači i da će se tradicija nastaviti i u godinama koje dolaze. Trudimo se da napravimo, organiziramo svake godine da to bude bolje. Ove godine, evo kao i prošle godine, ista je ruta kojom smo išli. Vidjeli ste koliko smo, dosta se ljudi priključilo i u samoj hodnji i mi smo u načelu zadovoljni. Uz branitelje, kao i ostale dane u godini, stajali su i predstavnici grada i županije. Ovdje smo prvenstveno kako bi se prisjetili, odali pijetet svim braniteljima sa područja grada Osijeka i Hrvatske, koji su dali ono najviše što su mogli dati za hrvatsku domovinu, za obranu Osijeka, nepokorenog grada, a to je svoje živote. Kao što smo vidjeli, mimohod je bio uistinu veličanstven, velik i svečan i to je dokaz da se njihova žrtva nije zaboravila. Rame uz rame su koračali branitelji sa sugrađanima, sa građanima grada Osijeka, a mogli smo vidjeti velik broj mladih osoba, što itekako veseli. Veliki dan za grad Osijek i tada je bio veliki dan za grad Osijek, obzirom da je osnovana 106. brigada, ali evo moram spomenuti, taj isti dan je osnovana i 107. Valpovačka i 108. Brodska i 109. Vinkovačka brigada, tako da možemo reći da je slavonske brigade su osnovane upravo na današnji dan, koje su sudjelovale u svim mogućim i žestokim borbama na području istočne Hrvatske, a kasnije i dalje po cijeloj Hrvatskoj. Bez obzira na to što je od rata prošlo više od 30 godina, sjećanja svih koji su ga doživjeli i proživjeli i dalje ne blijede. Kako je bilo u to vrijeme i tih godina, svjedoči podatak da je u tri ratne godine samo Klinički bolnički centar, tada Opću bolnicu Osijek, primljeno preko 5000 ljudi sa područja grada Osijeka koji su bili direktno pogođeni od strane neprijatelja, a oko 1000 ljudi je preminulo od tog ukupnog broja. Tako da evo, to je jedan podatak koji jasno govori kolika je agresija na sam grad i područje grada Osijeka. U spomena njih, kao i sve ostale poginule, izgrađena je kapelica na lijevoj Dravskoj obali. Prošle godine smo kapelicu Kraljice Mira i obnovili na inicijativu naših branitelja, zato smo izdvojili 120.000 eura. Moram napomenuti da smo u fazi rješavanja veteranskog centra. To bi bio centar koji bi pružao i zdravstvenu zaštitu i poboljšavao kvalitetu života i socijalnu uključenost za sve naše branitelje sa područja grada Osijeka i Osječko-baranjske županije. Ono što bih htio najaviti, a to je da je inicijativu treće gardijske brigade Kune. Uskoro ćemo jednu ulicu u Osijeku nazvati po toj našoj slavnoj slavonskoj brigadi. Među poginulim braniteljima i građanima bili su i pripadnici udruge građana Kohorta, u čiju je čast kod kapelice postavljena i spomen ploča. Sva borba i svih ostalih postrojbi, ne samo Zbora narodne garde, nego i Hrvatske policije, Ministarstvo unutarnjih poslova, donijela je to da je Osijek postao i ostao nepokoreni grad i možemo slobodno reći sačuvao ostatak Hrvatske.
Hrvatski branitelji su veliku pobjedu Hrvatske republike zaslužili zapravo i suradnjom sa brojnim suborcima iz drugih država. To je označilo i potpisivanje sporazuma o suradnji dragovoljaca Osijeka i Osječko-baranjske županije sa dragovoljcima iz Orašja i sa Kosova. U sklopu programa obilježavanja Dana branitelja grada Osijeka, Dana dragovoljaca Osječko-baranjske županije i Dana 106. brigade Zbora narodne garde Republike Hrvatske, svečano je potpisan sporazum o suradnji Udruge veterana 106. brigade ZNG-a Osijek sa srodnim braniteljskim veteranskim udrugama iz susjedne Bosne i Hercegovine te Kosova. Svečanom potpisivanju trilateralnog sporazuma prisustvovali su i čelnici županijske i gradske uprave. Odličan sporazum, odnosno odlična ideja, sporazum o suradnji tri različite udruge, dakle Hrvatske vojske, veterana naše 106. brigade, 106. brigade Hrvatskog vijeća obrane iz Orašja i oslobodilačke vojske Kosova, odnosno veterana kosovske vojske. Drago mi je da će evo, i ovim sporazumom, iako je suradnja ostvarena, da će dodatno osnažiti njihovu suradnju i naravno kroz taj sporazum ostvariti i mnoge potencijalne projekte vezano za zbrinjavanje radnih stradalnika, veterana i naravno obitelji, upravo onako kako mi to radimo i na području naše županije i na području Republike Hrvatske. Meni je iznimno drago što danas imamo goste u Osijeku iz Mitrovice, dakle također iz Orašja, iz BiH i mogu im i ovim putem još jednom poželjeti dobrodošlicu u grad Osijek. Iznimno mi je drago i čast mi je što su ovdje u okviru obilježavanja Dana osječkih branitelja. Dakle, oni su ovdje gosti kako grada Osijeka, tako Osječko-baranjske županije, ali prvenstveno naše udruge veterana 106. brigade Zbora narodne garde Republike Hrvatske s njima i potpisuju ovaj sporazum o suradnji. Mi kao grad to apsolutno podržavamo, mislim da se trebaju povezivati. Prošli su dosta toga sličnoga, teškoga kroz svoju povijest, odnosno povijest djelovanja tih postrojbi. Sporazum o suradnji udruga iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine te Kosova otvara mnogo više mogućnosti za prekograničnu suradnju i zajedničke međunarodne projekte. Današnji dan 28.6. kada je dan 106. brigade, dan branitelja grada Osijeka i dan dragovoljaca Osječko-baranjske županije, pozvali smo kolege iz Orašja, pozvali smo kolege iz Mitrovice, veterane naše. Mi smo već bili na Kosovu i potpisali smo jedan sporazum, međutim sada ćemo trojno potpisati. Znači kolege iz Orašja sa kolegama iz Mitrovice i mi sa kolegama iz Orašja. Tako da ćemo imati jedan sporazum o suradnji s kojim zajedno možemo sudjelovati na svim europskim projektima. Za nas znači jako puno, ovo jedan je povijesni događaj gdje će nam otvoriti vrata daljnjim suradnjama i očekujemo puno oko prekogranične suradnje sa prijateljskim albanskim braniteljima. Jako jedna dobra stvar gdje ćemo nastaviti sa radom i očekujemo puno od ovoga projekta. Poglavito sam sretan što sam danas, na današnji dan, na dan 33. obljetnice osnutka brigade, 106. brigade ovdje, na njihov poziv. Drago mi je što ću saznati malo više o pravima veterana. Drago mi je što sam vidio kako Hrvatska skrbi o veteranima i o njihovim grobnim mjestima, pa i o spomenicima. I nadam se da ću u budućnosti imati velike koristi od ovoga sporazuma. Članovi prijateljskih braniteljskih udruga nastavili su sudjelovati u bogatom programu Dana osječkih branitelja. A Dan hrvatskih branitelja u Osijeku je započeo izložbom o doprinosu Albanaca u domovinskom ratu Republike Hrvatske. Naime, u domovinskom ratu sudjelovalo je oko 3000 Albanaca, njih 87 je poginulo, a 300 ih je ranjeno. 27 godina skupljene su ove fotografije, a donose svjedočanstvo o ratu u Hrvatskoj, no i životnu priču autora izložbe Albanci u domovinskom ratu. Svakog trenutka još uvijek se živo sjeća. Kako se neću sjećati, to je bilo davno, 92. i 93. Na tri puta sam ukupno ranjen sve do 95. godine. Prvo moje ranjavanje je bilo od gelera, od minobacačke granate. Drugo ranjavanje je bilo od pješačkog naoružanja koje sam dobio 4 metaka, što i ova fotografija pokaziva. Poslije 27 dana kome koje sam se probudio,
tu pokraj mene je trudna moja supruga i dva moja suborca. Jedan moj vjenčani kum, a drugi koji je bio najvjerniji moj pripadnik moje postrojbe, Josipko, koji se vidi tikom da ti 27 dana nije se micao z mog kreveta. Ovo ste rekli je ipak 5 mjeseci kasnije. Ova je slika, naravno, nekakvih 5 mjeseci posle moga ranjavanja, što se vidi i na izgubljenoj težini masi koju sam po tijelu izgubio, jer tamo posle kome, tako reći, 30 kila sam smršao. Ovdje već sam se povratio nekako u svoj normalni život. Naravno, tu mi je bilo već i gospođa pri kraju poroda i naravno 2 tjedna posle ove slike i dobio sam prvog sina. Potrudili smo se da i od zajednice Albanaca dobijemo taj određeni broj fotografija, radi se o 52 slike koje su skupljene 20 godina i evo sada smo dobili da ih upotrijebimo. Izložba je nastala kako bi se očuvalo sjećanje na žrtvu koju su Albanci u Hrvatskoj podnijeli, kako bi njihov dom bio slobodan, kako bi njihova druga domovina bila neovisna. Nažalost, ja sam imao samo nekakav 5 ili 6 slika iz Domovinskog rata od 91. do 98. koje sam bio aktivan u HVO. Ono što me potaklo mi je brojni Albanci koji su sudjelovali u Domovinskom ratu. Ne manji broj, nego preko 3000 dragovoljaca. Od poginulih koliko do sada imamo točnih podataka, bez oni nestali, je brojka od 87 poginulih Albanaca i preko 300 invalida Domovinskog rata. Neki od njih sam upoznao po bolnicama, po Varaždinskim toplicama, odnosno po toplicama diljem Hrvatske, kako moj oporavak je trajao na 3 ranjavanja, ajmo reći nekakve godine i pol dana sam proveo po bolnicama i po lječilištima. I kasnije, kad sam postao predsjednik udruge, vidio sam da Albanci imaju jako malo slika. I onda potaknut takvom nedostatak tih dokumenata iz 91. godine sam zamolio sviju članove naše udruge, naše pripadnike, odnosno naše prijatelje koji smo zajedno bili u Domovinskom ratu. Onda taj fond slika, nažalost, većinom je izgubljen. Ili na neki način, kako su Albanci otišli u treći svijet od straha da ne bi slučajno osveta Srba na Kosovo na njihovim obiteljima, nisu vodili brigu tim slikama. No, međutim, ono što je došlo nekako, ajmo reći, moja sreća da naši Hrvati, odnosno prijatelji Hrvati koji smo bili sa njima zajedno u rovima, u ratištima, oni su posjedovali slične ili iste slike koje smo bili sa njima od 91. do Oluje. Tako da sam puni 27 godina u sve ove 40, odnosno 46 motiva, a u svakom ovom od ovoj okvirova se nalazi 2 do 6 slika, što je ukupno oko 127 slika. Rade se isključivo dragovoljcima Domovinskog rata i to što me čini ponosnim. Javnost Hrvatska ne zna. 3000, to je, znate, sigurno jedna jaka brigada. Imali su oni svoju dragovoljačku brigadu. Odužili su se, znači prihvatili su Hrvatsku kao svoju domovinu i sudjelovali su kao branitelji u njenoj obrani. Hvala im na tome. Ono što mi možemo sada napraviti da pokrenemo postupke priznavanja, jer su oni svi dragovoljci. Otvaranje ove izložbe označilo je početak programa Dana osječkih branitelja, Dana 106. brigade Zbora narodne garde RH i Dana Hrvatskog dragovoljca Osječko-baranjske županije. Na taj dan, evo, mi se sjećamo 1730 poginulih građana Osijeka, 197 poginulih iz naše brigade. I evo, ovo je jedan od načina na koji obilježavamo i taj dan. Uz izložbu su predstavljene i knjige Kanon Leke Dukađini, Običajni zakonik Albanaca i Istaknute albanske žene, autorice Edi Šukriju. A u Valpovo je obilježena obljetnica osnutka, odnosno 33 godine od postojanja 107. brigade Zbora narodne garde. Ova brigada je imala veliki doprinos u obrani istočne Hrvatske, a iz nje su proizašle i Đakovačka i Našička brigade. 28. lipnja 1991. značajan je datum za Lijepu našu. Tada je osnovana 107. brigada Zbora narodne garde Hrvatske vojske. Tada su na prvu crtu hrabro stali dravski vukovi. Sjećam se ko danas toga dana, 28. lipnja te 91. godine. Isto je bilo ljeto valpovačko pripreme. Najbolji hrvatski tamburaši, neka Zlatni Dukati su svirali. Ovdje osjećalo se to domoljublje. Ti prvi dečki koji su
stupili u 107. brigadu su jednostavno nagovijestili sve ono što će se događati u vremenu ispred nas. Sjećanja su dosta živa, znate. U tom periodu nismo imali ništa. Imali smo jedino veliko srce, imali smo ljude koji su željeli da se bore za svoju domovinu, da ne dozvole nekome da im uzme ono što im je bilo najvrijednije. Oružja skoro ništa, okruženi sa svih strana sa pripadnicima Jugoslavenske narodne armije, sa srbočetnicima koji su u ovom kraju dosta u malom broju bili, ali ih je bilo dosta u Baranji. Jasno je da je tada trebalo imati izuzetnu hrabrost, neki bi danas rekli čak i ludost, da se suprotstavimo jednoj tako velikoj sili. Ali to smo napravili i možemo reći da smo formirali jednu brigadu koja je bila izuzetno značajna i izuzetno velika. 107. obuhvaćala je područje Donjeg Miholjca, Našica, Đakova i Valpova, odnosno 1/3 Slavonije, a iz nje proizašle su i 122. Đakovačka te 132. Našička brigada, što je dokaz koliko je veliki i nemjerljiv značaj Vukova Zdrave u obrani Hrvatske. 107. brigada imala osnovnu zadaću da ne dozvoli neprijatelju na ovom pomoćnom pravcu koji je bio u planu tadašnje NA. To je bio pravac koji je hvatao Podravsku Moslavinu, Viroviticu i prema Zagrebu. Glavni pravac je išao preko Osijeka i trebao ići preko Slavonskog Broda i Požege. Na ovom našem području je bilo tada 3 skelska mjesta prelaza koje je bivša JNA uredila. I naša zadaća je bila da to onemogućimo i možemo reći da smo to uspješno napravili. I zato svake godine na Valpovačkom groblju obilježavaju obljetnicu ustroja brigade te se prisjećaju onih koji su svoje živote položili na oltar domovine. Više od 4500 pripadnika koji su 90. godina dali svoj doprinos da imamo danas slobodnu i neovisnu Republiku Hrvatsku. Moramo se tada prisjetiti svih onih koji su svoje živote ugradili upravo u tom smjeru, njih 40. I ovim polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća dajemo poruku da oni koji su pali traju nama koji živimo. Osjećaj su manje više uvijek isti, znate. Kad ste učestvovali u nečemu što je bilo značajno za državu, za ovaj kraj, za vojnike, za ove ljude, jasno je da se osjećate i uzbuđeno, osjećate se i vrlo zadovoljni kad vidite da ipak ono što ste se borili ostvareno. Hrvatsku imamo, takva je kakva je, kako smo ju napravili i moramo biti sa njom zadovoljni. 3. travanj kao najveća akcija koju je 107. brigada izvela na ovom području, pa i ovo samo osnivanje su evo dva zaglavna kamena za sve ljude i mlade i stare koji trebaju sačuvati ono što su ovi dečki, a mnogi od njih su položili svoj život za domovinu Hrvatsku. Danas se sjećamo toga, čuvamo uspomenu, ali isto tako i u zalog te uspomene i sjećanja želimo stvoriti tu i bolju Valpovštinu i Osječko-baranjsku županiju, pa i Republiku Hrvatsku. Iznad polja makova, blagi lahore pini, za uvijek će živjeti. U ljeto 1991. godine pobunjeni Srbi barikadama su zapriječili ulaz u Staru Tenju. Hrvatski branitelji krenuli su u obranu svojih domova, no naišli su na veliki otpor jer se pobunjenim Srbima pridružila takozvana JNA. Tada je stradalo 5 hrvatskih branitelja. Prije 33 godine branitelji Tenje, Damir Hornung, Franjo Jusup, Zdravko Ridgaser, Đuro Kiš i Marko Zegnan pali su kao jedna od prvih žrtava Domovinskog rata. Njih petorica bila su na isturenom položaju u pokušaju obrane i oslobađanja Tenje, ali se tada umješala takozvana Jugoslavenska narodna armija, koja je tenkovima ušla u Tenju pomažući srbočetničkom agresoru. Oliver je tada imao samo 16 godina kada je u akciji poginuo njegov 44-godišnji otac Đuro Kiš. Osjećaj ponos i tuge, to je bilo prije 33 godine, bio je rat. Svi su bili ovdje, branili su kuće, branili su nas, djecu. Pa ne znam šta bi rekao. Uvijek na taj dan onako sjetimo se svih lijepih trenutaka, nažalost. Desilo se šta se desilo, puno branitelja je poginulo. A tužan,
tužan i ponosan. Kako su sjećanja na oca? Sjećanja na oca. Najbolji tata na svijetu. Polaganje cvijeća i svijeća kod spomen obilježja u Antunovačkoj ulici u Tenji organizirali su i ove godine Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Tenja u suradnji s Vidrom Orahovica i mjesnim odborom Tenja. Izuzetno važna obljetnica, i tužna i ponosna. Ponosna prije svega zbog toga što je ovo jedan od dokaza da hrvatskom čovjeku koji evo, je silno želio hrvatsku državu, samostalnu hrvatsku državu, i bio spreman dati život, ovo mjesto je također dokaz da se upravo to i događalo. Na ovo mjesto odat ćemo počast, položiti vijence, zapaliti svijeće za 5 hrabrih pripadnika Hrvatske vojske Zbora narodne garde koji su evo, imali želju osloboditi dio Tenja. Danas smo došli ponovno se pokloniti našim prijateljima koji su dali živote u obrani Republike Hrvatske, u ovom trenutku u obrani Tenja. Dečki su došli kao i svi mi puni želje, puni ponosa i htjenja stvaranja Hrvatske države. Mislim da su najviše imali tu želju. Ao kako smo bili opremljeni naoružani početci, naše znanje, ali naša volja je odlučivala u svemu. I evo još jednom im zahvaljujem na tome što, kako su nam pokazali svojim primjerom, dali su svoj život da i mi ostali ne štedimo sami sebe. U akciji pokušaja oslobađanja okupiranog dijela Tenje sudjelovali su domaći dragovoljci, specijalna policija, 3. gardijska brigada te branitelji s područja Orahovice i Slatine. Nama je jako bitna svaka obljetnica, svako sjećanje na naše poginule suborce, na naše prijatelje koji su dali ono jedno što su imali, to je život. Pogotovo u prvim danima rata, kad se nije gledalo kud se išlo, gdje se išlo, sam dokaz je znači i pogibija naših momaka iz Orahovice i Čačanjaca u ovom dijelu. Znači mi u tom trenutku nismo birali ni mjesto ni vrijeme, služili smo zapovjedi, zapovjed je bila odi tamo, sjedni, dođi, bori se za ono što treba, što to je bila Hrvatska, i svi smo dali svoj obol, kažem, neki od nas su bili ranjeni, neki od, nažalost, se nisu nikad svojim kućama vratili, i ovo je još jedan razlog da se svi poklonimo njima, jer kažem, to su bili najhrabriji sinovi Hrvatske koji su dali svoje živote. Nažalost, niti 33 godine kasnije još nitko nije odgovarao za ovaj strašni zločin. U Vukovaru je obilježena 17. obljetnica smrti legendarnog Marka Babića, koji je poznat po svojim junačkim činovima tijekom Domovinskog rata, između ostaloga i po uništavanju brojnih neprijateljskih tenkova. Njegova sestra je istaknula kako i sada nije gotov posao nakon Domovinskog rata, jer ona je sada nastavila potragu za svojim roditeljima koji su nestali za vrijeme Domovinskog rata. Više od 30 godina prošlo je od Domovinskog rata i na obljetnicama stradanja sve manje branitelja koji se prisjećaju događaja i suboraca iz tih 90-ih godina. Uz one koji su poginuli tijekom borbi, brojni su branitelji od posljedica rata umrli u godinama koje su uslijedile. Jedan od onih prerano preminulih svakako je i pukovnik Marko Babić. Njegova sestra i na 17. godišnjicu smrti položila je cvijeće i svijeću na grob. On je toliko tu Hrvatsku volio, toliko je imao ideale. On je, ja nikad neću zaboraviti, pokojni Boško Vukušić, njegov kolega iz rata, je u onom dokumentarcu Heroji Vukovara rekao kako im je on onda 91. na Trpinskoj govorio: dečki, jeste vi svjesni da mi imamo čast, mi, naša generacija, poslije 1000 godina da mi imamo Hrvatsku. Njemu je to bio ponos i čast. I dok ga njegovi suborci pamte po hrabrosti, skromnosti i veličini i sigurnosti koju im je ulijevao tijekom obrane Vukovara, za gospođu Katu on će uvijek biti njen mali brat. Kojeg sam ja učila hodati, pisati, čitati. Volio je, zavolio je knjige. Je li vidio mene kad sam ja Zagorku čitala negdje sa 14-15 godina, pa me pitao šta ja to čitam. Poslije on Zagorku sve pročito što i ja. I takve stvari, eto. To je ostalo. A iza brata za nju je ostao i težak zadatak. Pronaći posmrtne ostatke roditelja koji su mučeni i ubijeni, jer je neprijatelj znao da im je Marko Babić, poznat po uništavanju tenkova na Trpinjskoj cesti, sin. Stalno hodam. I sad sam bila na sastanku kad je bio ministar i gospodin državni odvjetnik Turudić. I toplo se nadam da je možda u ovoj grupi, jer to je prenošena sekundarna grobnica, je da možda je to ipak ta ekipa
građana iz Trpinje koja je pobijana gdje su moji roditelji bili. I ja se toplo nadam da ću ja za svog života uspjeti ih sahraniti, da ću naći svoj mir. Uz obitelj počast su na Vukovarskom memorijalnom groblju odala brojna izaslanstva, ali i suborci Marka Babića. U ratu je napravio, mislim da ne trebamo o tome pričati, međutim poslije rata je radio na serijalu Heroji Vukovara u kojem je pokazao male obične ljude koji su gradili, koji su branili ovaj grad. Da nije bilo njega, vjerojatno to nikad ne bi bilo snimljeno i drago mi je da je uspio to odraditi. Nažalost, otišao je prerano. Ja bih rekao, izgubili smo puno dobrih u Domovinskom ratu, a kamo sreće da nije. Ja bih rekao, još dodao bi da je puno loših ostalo. Babić smatra Josić zasigurno jedan od onih koji su prerano otišli. Mislim da su oni živi, da ih nije toliko izginulo, da bi vjerojatno situacija i u Hrvatskoj, a i u gradu ovdje bila sasvim drugačija. Nažalost, izgubili smo puno ljudi. Nakon Domovinskog rata je još više umrlo. Svakim danom nas je sve manje i manje i onda ostane nas nekoliko tu koji možemo o tim stvarima pričati, a treba pričati da se to nikad ne zaboravi, a nadamo se da se nikad više neće ponoviti. Istinski heroj kakav je Babić bio, pamte se po djelima, ali isto tako i po riječima. Uz riječi ohrabrenja i bodrenja koje je uvijek imao spremne za suborce, svoju iskrenu ljubav prema domovini iskazao je i poslije rata, kada je odbio mirovinu rekavši kako nije zbog toga ratovao. Razmišljali smo kako spasiti ove oko nas, kako obraniti državu i kako sačuvati živote nekako da jer bilo je strašno, znači svakodnevno granatiranja i kad pogledate one snimke i slike iz 91. godine, stvarno je čudo da iko ostao živ u tome gradu. A oni koji su ostali, s ponosom će se i dalje sjećati heroja kao što je bio Marko Babić. Bilo je ovo sve što smo pripremili u ovotjednom izdanju emisije Crveni fićo. Vidjeli ste u ovoj emisiji koliko je herojstvo hrvatskih branitelja. Oni su te 1991. pa i svih ostalih godina bili spremni poginuti za svoju domovinu.